Hvala Isusi Marija. Na dobro vam došao Sveti Ante. Poštovani i dragi vjernici, dragi hodočasnici, pozdravljam vas sve. Neovisno odakle ste došli, koliko ste propješačili ili se autima dovezli. Svima, od najmanjih i najmlađih do najnemoćnijih i najstarijih, dobrodošli na humac Svetog Ante. Svom dušom želim da vaš Sveti Ante preporuči dragom Bogu, da vam očituje svoju ljubav, da vam usliši molitve i želje. I prije nego vam predstavim našega današnjeg predmolitelja ove svete mise, fra Jozo Čirka, mora vam malo približiti njegov red bile prate, kako ih mi ovdje u Hercegovini zovemo, a službeno Dominikance. Svi znamo da svetu crkvu vodi Duh Sveti. Ta treća božanska osoba od vremena do vremena prema potrebi podigne u crkvi neku jaku i važnu osobu, kako bi svoju crkvu, kad zatreba, malo probudio ili probudila. Tako je 1209. godine Sveti Franjo osnovao red Franjevaca, a 1215. Sveti Dominik osnovao red propovjednika, pa kao što su Svetom Franji njegovi sinovi po njem prozvani Franjevci, tako su po Svetom Dominiku njegovi duhovni sinovi prozvani Dominikanci. Znademo da su se Dominikanci ubrzo proširili cijelom Evropom, tako su i u našu Bosnu došli i u pojedinim dijelovima Bosne ostali do danas. U nas u Hercegovini su poznatiji po prigodnim propovjedima u župnim misijama. Vi se stariji sigurno sjećate onih 60. godina kad su i ovdje na Kuncu Dominikanci bili bratri, imali pučke misije i svima nam u ono vrijeme osnažili vjeru, potakli nas na još jači i odgovorniji kršćanski život. Evo, sada samo jednu riječ o našem misniku. Fra Jozo Čirko rođen je 29. rujna na Mjovi, 1973. u Rašeljkama uz Buško jezero, od oca Franje, od oca Filipa i majke rođene Vuletić. Sveti red svećeništva primio je u Dubrovniku 16. srpnja 2000. Župnik je sada u Splitu, ekonom je samostalna Svete Katarine u Splitu, samostanski lektor, vjeroučitelj u srednjoj školi, voditelj zajednice Dominikanski pokret Mladi Veritas, član ekonomskog vijeća provincije, promičatelj laičkih bratstava provincije, promičatelj laičkih bratstava Svetog Dominika Split, ali nama je posebno poznat po trudu i bliskosti s onima koji su odbačeni od društva i najpotrebniji su ljudske bliskosti. Današnji Papa Franjo u više je navrata sve nas podsjećao na obvezu baš da takvima budemo blizu, da im se približujemo i njih približujemo Kristu. Budući da je redovnicima Svetog Dominika najbliže svojstvo propovjedanje i naučavanje, kao što je to bilo i Svetom Anti, stoga smo baš sina jednog Svetog Dominika pozvali da danas na obje mise, ovdje sada i na večernjoj, sve prisutne vjernike, ali i sve vjernike koji nas prate radi putem Radija Mira Međugorje ili našega Radija Ljubuški, te video prijenosom Ljuportala i našeg portala Bahumac, obogati duhovnom i vjerskom poukom. Fra Jozo, dobrodošao i molim te, započni misno slavlje. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga, Gospodin s vama. Draga braće i sestre, ja vas iskreno i od srca pozdravljam na početku ove svete mise. Pozdravljam sve slušatelje preko radio postaja koji su s nama u duhu prisutni na ovoj svetoj misi, posebno one
koji su na svojim bolesničkim posteljama i pozivam da se svi skupa ujedinimo u duhu, da se ponizimo pred Bogom, priznamo se grešnicima i pokajemo se za naše grijehe, da dostojnije proslavimo ova sveta otajstva. Gospodin s vama. Čitanje svetog evanđelja po Marku. U ono vrijeme Isus se ukaza jedanaestorici i reče im: pođite po svem svijetu, propovijedajte evanđelje svemu stvorenju. Ko uzvjeruje i pokrsti se, spasit će se, a ko ne uzvjeruje, osudit će se. A ovi će znakovi pratiti one koji uzvjeruju. U moje će ime izganjati zloduhe, novim će jezicima zboriti, zmije uzimati i popiju li što smrtonosno, ne neće im naubiti. Na nemoćnike će ruke polagati i bit će im dobro. I gospodin Isus, pošto im to reče, bude uzet na nebo i sjede s desna Bogu. Oni pak odoše i propovjedah u posuda, a gospodin surađivaše i utvrđivaše riječ popratnim znakovima. A riječ gospodnja. Šezdesetih godina poslije Kristova rođenja veliki je požar zahvatio Rim. Trajao je tjedan dana. Kolale su glasine da je Rim zapalio car Neron. Želio je naime razoriti stari Rim kako bi sagradio novi i dati mu svoje ime. Neron je pokušao ušutkati ove glasine, ali bez uspjeha. I uspaničen je pronašao žrtvenog jarca kako bi sebe opravdao. Krivo je optužio kršćansku zajednicu u Rimu da je ona to učinila. Ova optužba prouzročila je progon kršćana koji je trajao gotovo 300 godina. Jedan rimski povjesničar Neronova vremena ovako je opisao to progonstvo. Prema kršćanima se postupalo najbrutalnije što se moglo postupati. Neke su oblačili u životinsko krzno i bacali ih izgladnjelim psima. Druge su noći pribijali na križ i polivene smolom palili kao baklje da osvjetljavaju gradske trgove. Da bi spasili svoj život, da bi spasili svoju vjeru i živjeli svoju vjeru, mnogi su kršćani doslovno morali otići u podzemlje. Napravili su tunel u zemlji vulkanskih naplavina. Neki su ovi tuneli protezali se kilometrima i poput labirinta zavaravali svoje protivnike. Danas mi te tunele nazivamo katakombama i postale su turistička atrakcija Rima. U ovim tunelima kršćani su slavili misu, krštavali se, vjenčavali se i pokapali svoje mrtve. Sveti Jeronim u svojim spisima spominje da se on kao dijete znao sa svojim prijateljima igrati u ovim katakombama. I tako su se stoljećima poslije svetog Jeronima rimska djeca igrala u katakombama da bi danas postale nezaobilazan spomenik starokršćanskog Rima. Jednoga dana jedna grupa dječaka ušla je u katakombe. Igrala se u tim čarobnim labirintima. Na jednom se ugasila njihova svjetiljka. Djeca su se našla u potpunom mraku, ne nalazeći način
kako izaći na svjetlo dana. Među djecom je nastala uznemirenost, panika. A jedan od dječaka pod nogom je osjetio kao mali jarak u tvrdome podu. Pomislio je da bi to mogao biti trag koji je polako nastajao kada su deseci tisuća kršćana hodali katakombama za vrijeme progonstva. Djeca su slijedila taj spasonosni trag koji su stari sveci napravili i sretno iz mraka stigli na svjetlo dana. Braćo i sestre, prošlo je nekoliko minuta kako vam iznosim ovu priču. To činim iz dva razloga. Prvo, ona pokazuje golemu plaću. Možemo reći krvavu plaću koju su kršćani platili za svoju vjeru. I da nije njih bilo tada, danas mi ne bi bili kršćani. I drugo, priča o djeci u katakombama služi nama kao prispodoba koja nas poučava kako veliku ulogu imaju sveci u našem životu. Braće i sestre, mnogi od nas smo kao djeca u katakombama. Mi smo izgubljeni. Smeteni smo često puta i ne znamo više što je dobro, a što je zlo. Uznemireni smo životom. Uznemireni smo svijetom u kojem živimo, gdje noć sebičnosti i zla tako je duboka i tako mračna. Stupamo po tvrdom tlu mraka, ne znajući više čije stope uopće slijediti. Salijeću nas bolesti, nerazumijevanja, laži. Koliko se samo u životu puta upitamo, pa Bože, zašto? I naš je život zaista satkan od strašno čudnih faza i doživljaja. Život ima svoje plime i oseke, svoje smišljenosti i besmišljenosti. I nekad život doživljavamo stvarno kao krah, kao da su nam sve lađe potonule. Kao da zlo i nedaća triumfiraju nad ovim ljudskim životom. I u takvim stanjima skoro je teško vjerovati u ljudskost. Skoro je teško vjerovati u vrijednosti ljudskosti. Čak nam to izgleda i nemoguće. Tada padamo u pesimistička stanja. Ne vjerujemo u bolje sutra, ne vjerujemo u ljudskije sutra. To su ti tamni trenuci kada nam izgleda da nemamo nikakve vjere, ni božanske, ni ljudske. Kao da više ne vjerujemo ni Bogu, ni čovjeku. To su tri trenuci kada ne doživljavamo, niti osjećamo smisao našega života. S druge strane, postoje trenuci snažnog iskustva vjere. Kada naša vjera plane kao buktinja, tada mi osjećamo svu snagu vjere. Tada vjeru osjećamo kao ljubav. Osjećamo je kao dar. Tada nam postaju istinite Isusove riječi da vjera premiješta i brda. Vjera, nada i ljubav nadmašuju nemoguće situacije i nemoguće prepreke i nemoguće probleme. U tom trenutku vjeru doživljavamo kao Božji da. Vjera i jest pravi, istinski Božji dar kojega jedino Bog može dati. Pavao upućuje svoga učenika Timoteja i govori mu: ne stidi se svoje vjere. Ti znaš kome si povjerovao. Braćo i sestre, ovo nama nameće pitanje. Koliko smo mi poučeni u svojoj vjeri? Koliko razlikujemo bit od nebiti u našoj vjeri? Jesmo li izašli iz vremena kada se više ne moramo stidjeti svoje vjere? Je li se obnavljamo?
Je li proširujemo svoju vjeru u svom životu i u svom vjerskom shvaćanju? Koliko je prošlo vremena da nismo otvorili Bibliju, pogotovo Novi Zavjet, i nismo poslušali što nam to Bog govori? Braćo i sestre, mi moramo imati živu vjeru koja iz dana u dan raste. Vjeru koja se iz dana u dan obnavlja. Vjeru koja daje snagu za svladavanje raznih prepreka i raznih problema koji nas salječu iz dana u dan. Jer istinska, otvorena vjera čovjeku otvara oči. Vjera ne zasljepljuje, kao što su nas to učili u onim vremenima, ali dan danas pokušavaju neki uvrtiti ljudima u glavu kako vjera zasljepljuje čovjeka. Kako je to opijum za narod? Braćo i sestre, vjera ne zasljepljuje čovjeka, nego vjera prosvjetljuje čovjeka. I upravo ova priča o djeci u katakombama postaje poučna i za nas. Djeca su našla u podu tunela put koji su napravili sveci stoljećima prije njih. Slijedeći stope svetaca, oni su mogli naći put kako izaći iz mraka na spasonosno svjetlo dana. Upravo takav jedan svetac bio i sveti Ante, bilo da ga mi promatramo kao osobu, bilo da ga promatramo sa našeg pristupa njemu kao vjernika. Znam, braćo i sestre, da su danas ispunjene mnoge crkve po cijelom svijetu. Da su ispunjena bezbrojna svetišta na današnji dan. I da svatko ima svoj razlog zašto se uputio u svetište svetom Anti. Vjerujem da svatko ima svoj razlog koji ga vodi da gazi tim stopama i tim putem. Upravo promatrajući lik svetoga Ante, kakvom ga već tradicija vjernog puka predaje, pokušajmo mi promatrati staze života svetoga Ante. Pokušajmo mi promatrati staze svetosti svetoga Ante, kako bi nama ovaj blagdan bio na spasenje, a Bogu na čast. Tradicija nam pokazuje svetog Antu, a možemo ga vidjeti i ovdje ispred vas, s knjigom u ruci i sa djetetom Isusom na toj knjizi. Tako jednostavan, a tako dubok znak. Ali kao što su djeca u katakombama slijedili tragove i stope svetaca, svetih mučenika, tako smo pozvani i mi danas da po primjeru i zagovoru svetoga Ante i mi hodamo stazom koju je on utro. I da mi na taj način dostignemo vrhunac i zajedništvo s Bogom. I da kršćanskim srcem budemo ljudima pomoć i utjeha. Da ne bude samo da smo mi ovdje došli na nekakav dernek, nego da smo se došli zaista pomoliti Bogu, ukratko bih naglasio 4 stvari. Prvo, ono što karakterizira svetoga Antu jest zanos. Kada je on kao mladi Augustinac čuo za mučeništvo male braće, kada je čuo za mučeništvo fratara koje je sveti Ante poslao u Maroko da navještaju evanđelje, sveti Ante je bio toliko zanesen njihovim mučeništvom da je molio da njega prime u malu braću, da ga prime u fratre, da i on može navještati Kristovo evanđelje. Braćo i sestre, zanos za evanđelje, zanos za Isusa, zanos za istinu, zanos za čovjeka, to je sve što je krasilo svetoga Antu. Ali to je, braćo i sestre, baš ono što nedostaje našem vremenu. I to je ono bez čega je skoro nemoguće živjeti. To je ono bez čega je skoro nemoguće svjedočiti vjeru.
Evo nam prvog savjeta svetoga Ante, a to je da ne budemo mlitavi u svome životu, da ne budemo mlitavi u svojoj vjeri, nego da iz dana u dan zanosno živimo svoju vjeru. Da ne dozvolimo da neko u nama ubije u pojam da ovaj život nema smisla. Da ne dozvolimo da neko u nama ubija vjeru i da nam govori da vjera ništa ne znači u ovome životu. Da nema smisla vjerovati. Ne dozvolimo nikome da ubije Boga u nama. Nego mi iz dana u dan radosno i optimistički živimo svoju vjeru. Drugo, pobožna vjernička tradicija predstavlja nam lik ovog našeg dragog sveca s knjigom u ruci na kojoj nosi maloga Isusa. Knjiga u ruci je sveto pismo. To je živa Božja riječ po kojoj nam se Bog očituje. Po kojoj nam Bog očituje svoj život i svoju ljubav koju ima prema nama. A sveti Ante baš je na Bibliji hranio svoju vjeru. Produbljivao Božju objavu i prema svjedočanstvu njegovih suvremenika tako je žarko, tako učeno i tako ponizno navještao. Evo nama, braćo i sestre, drugoga savjeta, a to je da svoj život gradimo na čvrstoj stijeni Božje riječi. Da svoj život hranimo Božjom riječju. Nemojmo graditi svoj život na jeftinim novinskim pričama i pljuvanjima svega što je sveto. I da nas hrane lešinama koje nam nude novine i novinari, unoseći u nas život na taj način depresiju. Živimo sveto pismo i na njemu gradimo svoj optimistički život i ne dozvolimo da nas nekakve bljuvotine bace u depresiju. Treće, jednom je sveti Antun u molitvi pokazao Isusa kao malo dijete. Antun, član reda male braće, član reda fratara, drugu je, da se tako izrazim, sa djetetom Isusom, da bi postao nakon toga ljubimac djece gdje god bi dolazio. I kada je umro, djeca su trčala padovom i vikala, umro je svetac. A ono po čemu se sveti Ante posebno razlikuje od svih drugih svetaca u crkvi, jest kruh svetoga Ante. Isus kaže, što ste učinili jedno od ove moje najmanje braće i najsiromašnije braće, meni ste učinili. Ljubav za siromahe, briga za siromahe, pomoć siromasima, pomoć onim malenima, pomoć onima ugroženima, pomoć onima ostavljenima. To je ono i to je jedan od prvih poruka ovog današnjeg blagdana. A evo, braćo i sestre, nama trećeg savjeta. A to je, nemojmo se zatvoriti sami u sebe. Mi sebe nazivamo braćom i sestrama. Svaki dan mi svećenici započinjemo svetu misu u ime Božije i odmah iza toga govorimo, draga braćo i sestre. Kad se tako nazivamo, onda tako i živimo ili pokušajmo živjeti kao braća i sestre. Nemojmo misliti samo na sebe i na svoje kljuse. Nego treba misliti i na susjeda. Treba misliti i na prijatelja. Ne misliti kako ću nekome podmetnuti nogu. Nego misliti kako pružiti ruku kad vidimo da je čovjek pao. Pružiti mu ruku da ustane. I na kraju četvrto. Najomiljenija pjesma u čast našega sveca počinje riječima: ak čudesa tražiš, gle, smrt i bludnje, nevolje, vrak i guba bjegaju, zdrave bolesnici. Čudo, čudesa, nadnaravna moć koja nas izbavlja iz najtežih situacija. Sveti Ante je napravio toliko čuda za vrijeme svoga života
da su ljudi hrlili za njih. Nisu hrlili i za znatiženje, nego da Ante i u njihovom životu napravi čudo. Braćo i sestre, svakome od nas treba čudo. Čudo da bismo bar donekle došli na nekakvu normalu. Čudo da bismo preživjeli bolest, da bismo preživjeli neimaštinu, da bi preživjeli krizu u poslu. Čudo da bi preživjeli probleme sa djecom ili sa bračnim drugom. Čudo da bismo ostali vjerni gospodinu Isusu. Čudo nad čudesinama je potrebno da bi opet dan postao dan, a noć noć. Da bi istina postala istina, a laž laž. Da muško postane muško, a žensko žensko. Da roditelj bude roditelj, a dijete da bude dijete. I na kraju, čudo da nađemo izgubljene stvari. Ajmo samo razmisliti koliko je toga danas izgubljeno. Ljudsko dostojanstvo, ponos, izgubljen obraz, izgubljeno zdravlje, izgubljen mir u obitelji, izgubljena pravda u društvu, izgubljeni odnosi među narodima. Kako nam je danas samo potrebno čudo? I koliko težnije za čudo, više nego onih upaljenih svijeća ispred svetoga Ante. Braće i sestre, molimo svetoga Antu da nas zagovara kod Boga i da napravi čudo u našem životu kada nam je teško i kada ga zamolimo. O sveti Ante, spasi nas. Amen. Vjerujem u jednoga Boga. Christopher, Sir, and Sir,
svom dušom zahvaljujem u ime svih vas, baš u ime svakog od vas, dragom Bogu, za ovako lijep dan, za ovako naše zajedništvo, za ovu crkvu koja se slijegala ovih dana ovdje na Humcu, naravno i za našeg svetoga. A kad spominjem svetog Antu, odmah bi čestitao imen dan svima koji se diče njegovo sveto ime i koji s njegovim imenom idu u svijet. Uz čestitke, podsjetnik, nemojte osramotiti svog imenjaka iz neba, nego ga vlastitim primjerom, po njegovu uzoru slijedite i budite kao on. Hvala svima vama, dragi hodočasnici i naravno župljani, svima što štujete svetog Antu. Imate i imamo koga štovati, imamo se pred kim Bogu zagovarati i imamo uz koga živjeti. A naravno, hvala našem današnjem misniku, Frajozi Čirki, za ovakve prelijepe riječi koje nam je uputio. Ja mislim, uvjeren sam doista, da je svakom od nas nekako u ovom našem vremenu teškom i mračnom pokazao barem onaj puteljak, onu stazicu kojom ćemo naći ljepši život. Mi smo u godini vjere i vrlo je važno da u njoj, u godini vjere, ugledamo svjetlo koje nas vodi nebeskom ocu. Frajozo, doista ti hvala u ime svih ovdje prisutnih vjernika, naravno u ime svih nas iz samostana, svima danas si bio pravo svjetlo u našem životu. Hvala i našem biskupu Ratku koji je sinoć propovjedao, zatim našem provincijalu Framinenku Šteki, svim svećenicima koji su kroz devetnicu propovjedali i tumačili naše katoličko vjerovanje, pa da ih se i malo prisjetimo, bili su to fra Ljudevit Lasta, fra Ivan Brko Landeka, fra Milan Lončar, fra Miro Šego, fra Mate Logara, on je danas u Njujorku, a ko ima izravnu vezu, pozdravljamo ga, fra Dario Dodik, fra Ivan Marić, fra Stanko Madić, dakle, oni su nam kroz devet dana propovijedali i poučavali nas u našoj vjeri. Ali hvala i svim svećenicima koji su ispovijedali čitavo vrijeme, naravno naši fratri samostana i svi dragi susjedi ili uopće fratri samostana i župa koji su ovih dana dolazili i bili nam na raspolaganju. Naravno hvala i onima koji su pričišćivali i onima koji su posluživali u drugim stvarima koje su nam važne kao u uredu ili na drugim mjestima. Našim mladim fratrima, našim novicama, iskrena hvala. Dakle, ponam, evo i njihovih imena, Antoni, odnosno Toni, fra Jozo, fra Emanuel, fra Nikola i fra Horvoje, zaslužuju veliko hvala. Našim sestrama, časnim sestrama, velika hvala od srca, u ime svih nas i samostana, i za on, i onima u kuhinji, i onim koje sve druge posliške poslove velike obavljaju, one su uvijek pravi, dobri duh naše kuće i hvala im od srca. Našim svim pjevačkim zborovima. Oni su bogatili našu devetnicu i sve naše mise svojim liturgijskim pjevanjem, pa je lijepo i njih se sjetiti. Bili su to članovi Frame naše s njihovim voditeljem Lukom Rupčićem, zatim mali dječji zbori Radost iz Ljubuškog s voditeljicom sestrom Slavicom Šivović, veliki zbor Svete Kate iz Ljubuškog s voditeljem fratikom Mirom Bazinom, veliki, odnosno mladi iz Sazvirića s njihovim voditeljima, mali dječji zbor Lidani Svetog Ante sa sestrom Robertinom i naravno onom velikom zboru koji je i danas i sinoć i ovih česti dana i svih nedjelja ovdje pjevao, naravno zbor, veliki zbor župni Svetog Ante i sestra Robertina Barbarić voditeljica. Svima im hvala. Hvala i prakaraturima. Njih je sinoć župnik počastio jednim lijepim priznanjem, pa mislim da su ga zaslužili. Evo i ovog časa im opet svima hvala.
ministrantima koji su također uvijek oko nas gdje god mi bili, oko otara su i slave Boga na svoj način. Hvala im od srca. Našim radnicima koji su evo čistili, uređivali, pripremali, vukli teret onaj fizički i oni su sve odradili amaha pošteno i lijepo. Tehničarima koji se brinu o razglasu da lijepo čujemo i da nas daleko čuju. Evo, policiji i svima koji su brinili o redu, iskrena hvala. Mladima, naravno, koji su se brinili oko našeg štanda gdje ste mogli nabaviti nekih nabožnih predmeta, ja bih osobno opet preporučio onu prelijepu sliku Gospinu sliku koja daje malog Isusa svetom Anti u ruke. Možete li zamisliti ono kako je Fra Jozo lijepo pripremio, kip se odlikuje, a sveti Ante drži malog Isusa i Bibliju, ali ipak mu ga je neko dao. Na našem glavnom oltaru je prekrasna slika i izuzetno vrijedna, Gospa daje Isusa i tu sliku možete nabaviti evo i našem štandu, pa je od srca preporučamo. Ona nam može biti jedan lijepi znak svetosti u našim obiteljima. Zatim svim postajama, naravno Miru Radio Međugorje, Radio Ljubuški i portalu, svim medijima koji su ovih dana s ovog mjesta prenosili istinu o našoj vjeri, o našoj molitvi i poruke mira i suživota, iskreno im hvala. Ali hvala onima koji su dali svoju krv. 65 doza je utorak ovdje darovano za našu kliničku bolnicu Mostari. Hvala im od srca tim koji su dali, ali hvala i onim koji oni sedmero koji su ostali tužni što nisu mogli dati. Nekima je falio koji dan jer su nedavno davali pa se nije, evo, nisu se usudili uzeti njihovu krv, ali mi možemo ponoviti. Kad god ima dobročinitelja, darovatelja, nije problem ponoviti akciju i svi će biti ponosni. Na koncu ovih svega, mi ćemo nakon blagoslova odati počasti našoj domovini, zapjevat ćemo u srcu i srcem i dušom našoj lijepoj. A ja vas molim da pripazite na mir, na red, i ovdje, kasnije u svetištu i gore prema svojim mjestima gdje ćete se zabaviti. I uživajte u popodnevnom odmoru, a večeras će opet misa ovdje biti u 6 sati i nju će predmoliti naš sadašnji misnik Fra Jozo. Mi se ispričavamo svima ako smo ovih dana nekome možda malo, evo, zbog umora uskratili pozornost i pažnju. Od srca se molim za ispriku, pa evo, u ime svih nas to tražim. Evo, sad ćemo primiti blagoslov, odnosno sad ćemo ustati i zapjevati himnu, a onda ćemo primiti blagoslov i razići se u svom miru.
prije samog završnog blagoslova, ja se iskreno zahvaljivam braći Franjevcima sa Humca, što su pozvali jednog od Dominikanaca, evo, kocka je pala na mene, da ove godine propovjedam ovdje. Sveti Frano i Sveti Dominik živjeli su u isto vrijeme i bili su prijatelji. I dan danas u mjestima gdje ima Dominikanski samostan i Franjevački samostan, običaj je da uvijek na Svetog Dominika propovjedaju fratri, a za Svetoga Franu propovjedaju Dominikanci u njihovim crkvama. Evo, nadam se da neće treba čekati 50 godina ponovno da jedan bijeli fratar dođe ovdje na Humac. Ja se nadam da nisam razočara, pa evo da ponovno uspostavimo, kao što su naši temeljitelji bili dobri prijatelji, da mi tako budemo fratri Dominikanci, prava braća i pravi prijatelji. Još jedan put hvala iskreno svima. Gospodin s vama. Blagoslovio vas i čuvao svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Idite u miru. Bogu hvala.